Dobro vam jutro iz Kraljevice, evo prekrasan dan. Gužvi u prometu nema, iako je petak, još nisu krenuli, vidit ćemo kasnije kada krenemo put otoka Krka. Ono što su mi rekli u dežurnim službama, relativno noć bez problema, osim što su gorili kontejneri, to povezuje možda i sa sinoćnjom nogometnom utakmicom, no sve do jutra što se kontejnera tiče ugašeno. Ovih dana u Rijeci, odnosno na riječkom i kvarnerskom području, sve nekako u znaku glazbe, 26. Lubeničke večeri počinju večeras, pa onda ovaj vikend i ciklus od 7 koncerata, ozbiljne ambientalne jazz i flamenco glazbe koje će od 9.7. pa sve do 17.8. događati se u kulturnim prostorima Novoga Vinodolskog, Bribira, Opatije i Crikvenice. Mi smo došli u Kraljevicu i to s dobrim razlogom. Ovdje neće biti ni flamenka, ni će biti klasike, ali biti će dobroga roka. O čemu se radi, zna Alan, kojem želim dobro jutro. Dobro jutro i pozdrav svim gledateljima Hrvatske radio televizije. Porto Retrok, što bi to značilo? To je zapravo skraćenica od starog naziva Kraljevice, Porto Re, Retro Rock. Tako je. Staro, staro. Staro, staro, stari, dobar rok, poznati hitovi. Očekujemo veliki broj ljudi. Na Rivi u Kraljevici večeras u 21 sat i 30 minuta. Dva dana festivala, tko nam se pjeva? Dva dana festivala jer je bilo prošle godine vrlo uspješno i onda smo odlučili da razvučemo to na dva dana. Tako da prvi dan nastupaju Dado Topić, Massimo Savić, Branko Požgajec iz Drugog načina, Davorin Bogović iz Prljevo kazališta, sve to prati Telefon Blues Band i Mandingo za kraj. Drugi dan? Drugi dan, Sixties River Band i Whiteheads iz Rijeke. Evo, ovo sve čini mi se obećaje, Alan, hvala lijepo. A jedan mlad u duši, s puno staža, roker jutro s nama, Dado Topić, dobro jutro. Dobro jutro Ivana i dobro jutro Hrvatska. Što kažete na ovakav jedan rock zvuk u staroj Kraljevici? Pa veselim se, dobro, stara Kraljevica, ali nije stari rock. Htio bih samo reći da su to izvanredni glazbenici. Prvo, glazba bezvremenska. Svi su dokazani, svi su odlični. Obzirom, ako je tu Telefon Blues Band, onda je to već ono velika ono red alert za dobru zabavu i za dobru svirku. Tako da se ja jako veselim. Vesele se vjerovatno i svi, da, hvala vam lijepo, još možete malo i čubiti oko, hvala vam što ste da, se ustali tako, tako rano zbog nas. Robi, ovo sve ste napravili da bi što više ljudi bilo u Kraljevici. Apsolutno, evo ja se nadam da će svi 1200 gosti koji danas obitava na području grada Kraljevice večera se lijepo zabavljati. Ali mogu da kažem, ovo je ekskluzivno, je sljedeće godine na spisku i naša Sanja, tako da se Sanja počne pripremati da je sljedeće godine i ona naš gost i da ona nastupa u Kraljevici. Eto, Sanjice, moja draga, kažu prava rokerica, ja ti prenosim pozdrave i poziv, a svima vama, dragi moji gledatelji, vidimo se za nekih sat vremena. Upravo tako, dobro jutro još jednom, evo stigli smo do otoka Krka, ako ćemo se pozicionirati, Mirine, odnosno blizu Omišlja smo. Za to imamo dobar razlog, jer upravo vama, ukoliko dođete danas ili sutra ovdje, može biti ovako lijepo kao što je lijepo i meni. Nije baš da sam navikla ležati na sjenu, pa malo i pika, ali čovjek se na sve uspije naviknuti. Što se događa danas i sutra ovdje i zašto smo mi ovako obučeni? Zna Katica, dobro jutro. Dobro jutro. Evo nas, ko što se najavili na Mirinama, kraj Omišlja, u jednom predivnom ambijentu i sad ono glavno zašto smo ovdje. E sad, mi smo ovdje zato jer imamo antičke večeri danas i sutra. Pređujemo jednu manifestaciju koja je već 8. godina za redom, ali ove godine smo malo pojačali tu našu manifestaciju, pa umjesto jednog dana ona traje dva dana. Dakle, na ovom prelijepom prostoru će večeras uživati Rimljani, razno razni, vojnici, gladijatori, car, carica i njihova svita. Imat ćemo borbe gladijatora, imat ćemo antičku glazbu, imat ćemo žonglere, bogatu ugostiteljsku ponudu, biti će tu stari zanati, kovači, košaraši, travari itd. I svi će se vrlo ugodno zabavljati na ovom ambijentu. Danas i sutra. To vjerujem, lijepo je ovako povremeno se vratiti u daleko u prošlost. Potrudili su se za to i Babani. Nova uloga Babana. Vratili ste se u puno
starije vrijeme nego što jeste. Da, pa evo, nije baš i nova, ovo je nam već 8. godina kako smo sudjelujemo u toj lijepoj priči sa našim radom i igrama što predstavljamo ovdje. Rimski vojnici, kako je gospođa Katica rekla, gladijatori, prezentacija starih zanata, imat ćemo nešto i kuhanja. Tako da, bit će svašta. Mogu li se, znači, ljudi koji dođu ovdje možda uključiti u kakve borbe, pa i sami se iskušati u tim gladijatorskim igrama? Pa do sad, evo, dobra ideja. Do sad nismo imali to, jer to su dečki koji su već uigrani i već znaju šta trebaju raditi. Ipak je to oružje pravo i baš ne bi... A plastike nije bilo tada? Plastike nije bilo, ništa. Sve je baš iz tog vremena, željezo je i... i ovaj bakar i tako ti materijali uglavnom. Lijepo se društvo pripremilo, prekrasne toge, lijepo zaista izgledaju. Biti će uživancije danas i sutra biti ovdje, a naravno kako bi to još se malo poboljšalo, ića i pića ne smije nedostajati. Dražene, što se jelo u doba antike? Ovo, znači, prepoznemo, ovo imamo i danas. Ovo je nešto vezano... Pa jelo se, u principu, namirnice koje su bile dostupne u to vrijeme, znači u principu pazimo da ne koristimo namirnice koje nisu bile poznate u to vrijeme ili na ovom novim podnebljima. Dvije stilistike su bile najvažnije, patrici i plebejci, znači patrici koji su bili potpuno svježe, vrlo dobro pripremljeno, i plebejci koji su najčešće ili konzervirano, marinirano ili slično. Ovo vidim da su srdelice, je li tako? Da, plavica je za plavica, imamo u marinadi, butarga, znači sušena riblja ikra, rep kozica mariniran, malo svježeg voća, bit će danas i odojka malo, kako bi danas rekli, ili prstoprasca, kako su rekli naši Rimljani. Prstoprasca, evo, prvi put sam to čula. Mnogo toga možete po prvi puta čuti, dođete li ovdje u Mirine. Kažu mi ovdje, svi ste dobrodošli, a mi idemo malo probati. Frano! Sanja dole, želi li ona to opet jede? Ili... Ne pretjeru, Ivana. Umjerenost u jelu i piću, pogotovo u ovo teško, vruće vrijeme. Nije valjda. Da, ali je. Kao nešto od voća. Okay.